U posljednjim danima ljudi će drsko prodrijeti duboko u zemlju s povodom istraživanja kako bi oslobodili nepoznate energije sa namjerom da ih isplativo iskoriste. I neće uzeti u obzir činjenicu da im nedostaje znanja i razumne sposobnosti za takve eksperimente. Oni sprovode eksperimente koji će se neprestano širiti sve dok ne oslobode dosad nepoznate sile sa nezamislivim rezultatom totalnog uništenja zemljine površine, kojeg nijedno živo biće neće preživjeti, kao što je bilo predskazano od strane vidioca i proroka od početka ovog zemaljskog perioda. Ljudska volja je bahato odlučna u htjenju da istražuje sile i na taj način će kroz eksperimente aktivirati sile sa spomenutim ogromnim uništavajućim učinkom. Žudnja za ugledom, pretjerana potreba za priznavanjem i pohlepa za materijalnim vlasništvima pretvaraju ljude u bezobzirne špekulante kojima unatoč tome nije nepoznata činjenica da će dovesti u opasnost svoja bližnja ljudska bića, a ipak sprovode svoje pokuse. Oni će se uplesti u naučno područje koje nadilazi njihovu intelektualnu sposobnost. Oni ne znaju prirodne zakone i njihove posljedice da učine mogućim njihovo istraživanje takvog jednog područja. I tako će oni aktivirati sile koje oni sami neće biti u stanju kontrolirati. Stoga će se pokusi izvršiti na lokalnom nivou, pa ipak oni neće imati granica, pošto oslobođena sila više ne može biti obustana. I tako će se njezina elementarna posljedica raširiti u svim pravcima. Jer zemlja je ograničeno područje, dok aktivirana sila ne poznaje granice. I sve pod njezinim utjecajem će postati njezinom žrtvom. I na taj način će čovječanstvo sebe uništiti. Pošto će njihovi učenjaci izvući krive zaključke i posljedice njihovih eksperimenata će biti katastrofalne.